Istra je dočekala kraj sezone na za nju odličnom rekordnom šestom mjestu. Bilo je to treći put u povijesti zeleno-žutih da su osvojili tu poziciju u Max TV prvoj ligi. Rezultatski gledano, sezona je prošla mnogo bolje nego prethodna, kada su Istrijani tek lutrijom kaznenih udaraca u dodatnim kvalifikacijama za ostanak sladali Šibenik. Tim trijumfom u kvalifikacijama na trenutak je ispravno sve ono loše što se dogodilo Istri u sezoni 2015-16. Sezoni u kojoj je započet niz od 30 utakmica bez pobjede u prvenstvu, najdulji niz u povijesti prvoligaškog nogometa u Hrvatskoj. Uoči nove sezone najavljena je borba za četvrto mjesto i mjesto u Europi. Sav taj optimizam u klubu vukli su iz toga što su upravo osigurali ostanak u ligi. Većina ljubitelja zeleno-žute boje na jugu Istarskog poluotoka kao da je doživjela deja vu. Slična situacija i slična priča koja se ponavlja iz godine u godinu. Istarski prvoligaš postao je prvi klub sa stranim vlasnikom u Hrvatskoj kada ga je na prijelazu s 2009. na 10. kupio Rus Mihajl Šćeglov. Najavljivani su veliki rezultati, ali osim dva šesta mjesta, ništa više nije postignuto. Bolje sreće u Puli nisu s Michaelom Gloverom, obećanja su velika, a rezultati i dalje mali. Zanimljivo je kako je u sezoni 2016-17. Istra bila jedini klub u Max TV prvoj ligi koji nikad nije odigrao ni jednu utakmicu u Europi. U međuvremenu je od prodaje Istre prvom vlasniku strani kapital probudio aktualnog prvaka Rijeku, ali iz druge strane Hrvatske u Slavoniji Osijek. Iskoraci su u tim klubovima bili vidljivi odmah u startu. I jedni i drugi su u prvoj pravoj sezoni s investitorima na čelu osigurali Europu. A kako se priča dalje razvijala s Rijekom, ne treba ni napominjati. Još jednom, Istra je u toj priči sa stranim kapitalom bila prva, no taj pobjednički duh nikad nije ušao u zeleno-žuti klub. Čemu spominjanje prošlosti i velikih obećanja kada se priča o sezoni u kojoj je istarski prvoligaš ponovio svoj najveći doseg, šesto mjesto? Zato što je već poznata priča iz Pule, zadovoljavanje malim stvarima, tako je spomenuta sezona 2015-16, rekordna po negativnom nizu koji se nastavio u ovoj netom završenoj, proslavljena jer je osiguran ostanak. A ova je proslavljena po rekordnom plasmanu unatoč velikoj seobi trenera na klupi i truloj atmosferi u temeljima kluba koji su isplivali na površinu krajem sezone. Lako je zaključiti kako se u Istri konstantno kreće od nule, kako su stalno prisutni veliki problemi i kako nedostaje kontinuitet rada. Na kraju, najupečatljivija promjena novih vlasnika je za sad promjena boje dresova koji su prešli iz boje grada zelene i žute u nešto što nema veze s identitetom kluba Istre i grada Pule, u fluorescentnu i crnu. Dovoljan pokazatelj povezanosti onih u klubu s lokalnom zajednicom i onima zbog kojih se nogomet igra, publike. Ono što je obilježilo Istrinu sezonu puno uspona i padova su promjene trenera. Sezonu je započeo na klupi Andrej Panadić, ali već nakon prvog kola i poraza je smijenjen. Tijekom svojeg mandata na klupi Istre, koji je trajao od početka 2016. nije ostvario ni jednu pobjedu. Nakon njega je na klupu privremeno sjeo Alen Šušnić, samo kako bi je zagrijao za Gorana Tomića, čovjeka koji je Istru izvukao iz krize. No daleki istok bio je previše zanimljiv, pa je tako na klupu u završnici prvog dijela sezone sjeo Darko Rajić Sudar. Kao trajno rješenje u drugom dijelu doveden je Mario Tot, ali problemi u momčadi o kojima ćemo nešto kasnije donijeli su novu promjenu, te je na klupu u završnici ponovno sjeo Rajić Sudar, koji bi Istru trebao voditi u novoj sezoni. Kada se pogleda učinak trenera, najviše bodova Istri ove sezone donio je Goran Tomić, a nakon njega Mario Tot. U završnici s dvije uzastopne pobjede svoju bilancu na klupi popravio je Darko Rajić Sudar. Na kraju ove crno-bijele sezone, kad se sve zbroji i oduzme, dolazimo do toga da je Istra vrlo dobro izgledala protiv momčadi iz sredine dna poretka. Čak 35 od 39 ukupno osvojenih bodova dobiveno je na tih 20 utakmica. S druge strane, protiv vodeće četvorke Rijeke, Dinama, Hajduka i Osijeka nije išlo. Po jedan remis sa svakim od ta četiri kluba za 4 osvojena boda. Bio bi red nakon svega posvetiti se onima koji su Istri donijeli to šesto mjesto, igračima. Neki pojedinci su se tijekom sezone uspjeli isprofilirati u vrlo kvalitetne igrače. Tako je Mato Miloš zaradio poziv u reprezentaciju za akciju Meksiku u Los Angelesu. Izvrsnim obranama pažnju na sebe je skrenuo još jedan mladi igrač, Ivica Ivušić, čest član naših top 5 odabira najboljih obrana kola. Osim njih, u Istri se poglavito na proljeće istaknuo brzonogi Šime Gržan. A konce u veznom redu držao je iskusni Goran Paracki, koji je svojim iskustvom u velikoj mjeri doprinio ove sezone.
Upravo je Paracki imao najviše nastupa za Istru, ukupno njih 34, na drugom mjestu smjestio se Gržan s 32, a po 31 imala su dvojica najčešće korištenih napadača Goran Roce i Teofilu Solomon. Goran Roce završio je sezonu kao najbolji strjelac s 8 postignutih golova, samo pogodak manje zabio je Solomon. 5 golova dao je Gržan, a 3 Stepčić. Nitko od ostalih igrača nije dao više od jednog pogotka. Sezona je počela u sivom tonu, kao što je prethodna završena. U prvom kolu upisan je poraz na Drozini protiv Osijeka. Slavonci su praktički u prvom napadu došli do pogotka koji je bio dovoljan za pobjedu. Puno toga je krenulo protiv nas današnje utakmice. Recimo, mi smo dobili gol odmah na početku praktički utakmice, što je malo nas presjeklo. Mada smo igrali dosta dobro, čak i dobro izgledali na terenu. Recimo, njihova šansa koju su oni zabili je odmah ušla unutra. Mi smo imali takve dvije, tri, potpuno iste gdje je njihov golman to sjajno izreagirao i nismo uspjeli zabiti. Znači, to su potpuno identične prilike. Nama ne ide, njima ide u gol. Andrej Panadić nakon prvog kola podnio je ostavku na mjesto trenera Istre, momčadi koji je vodio 18 utakmica. 18 utakmica u kojima nije upisana nijedna pobjeda. Na dan susreta drugog kola protiv Rijeke na Rujevici doveden je Goran Tomić na mjesto trenera Istre. Isti onaj trener koji je sa Šibenikom umalo izbacio Puležane iz prve lige u dodatnim kvalifikacijama niti 2 mjeseca ranije. Međutim, umjesto njega na Rujevici je momčad vodio Alen Šušnić, a Istra je očekivano uvjerljivo poražena. Kao i u prvom kolu, Koban je bio početak utakmice u kojem je Rijeka brzo riješila pitanje pobjednika. Ne mogu ovoga ni zamjeriti ni svojim igračima, stvarno imali se, vidi se, znači da su imali ovoga trud i želju, ali jednostavno ovoga Rijekin uraganski ovoga početak i pritisak i malo ono u minuti, a moram tako reći, ono dva nespretna i nesretna ovoga gola koja su uplodila, znači onda ovakvom šoku ovoga mojih igrača gdje su jednostavno bili drogirani, nisu se snašli. Koliko se Istra još tražila na početku dovoljno govori i činjenica da su u prva tri kola promijenjena tri vratara, Brkić u prvom, Ivušić u drugom te Iveša u trećem kolu. Upravo je to treće kolo bilo naznaka stabilizacije u klubu. Goran Tomić napokon je sjeo na klupu te je Istra osvojila svoj prvi bod ove sezone. Na Drozinu je stigla opasna Lokomotiva koja je utakmica u Puli stigla kao popuna između dva euro nastupa protiv Orskle. Za Istru su na ovoj utakmici po prvi put nastupili Paracki i Teofilus Solomon, Nigerijac na posudbi iz Rijeke. On je bio i strijelac jedinog Istrinog pogotka na utakmici. S druge strane izjednačio je Dejan Radonjić, bivši igrač Istre, kojem je to jedini pogodak u HNL karijeri koji nije postigao u zeleno-žutom dresu. Sigurno sam zadovoljan, s obzirom da je ekipa proživjela prošli tjedan jedan težak poraz i mislim da je trebalo malo stabilizirati tu ekipu i s obzirom da je došlo 7 novih igrača u prvih 11 u odnosu na prošlu utakmicu, mislim da mogu biti, mislim da sam zadovoljan sa osvojenim bodom, iako naravno ostaje žal za sva tri jer bilo je stvarno dosta situacija gdje su mogli otići na 2-0. Za razliku od utakmice protiv Rijeke, Istra je solidno stajala na terenu do konca prvog poluvremena, kada je nakon prekršaja nad Tudorom Bile u vodstvo doveo Ohanza. Nakon toga uslijedila su još tri pogotka Hajduka u nastavku, s obzirom na prikazano, možda ipak i previše. Izgleda ovako malo ružno, 4 gola primiti, međutim, mislim, stvarno prvo poluvrijeme smo odigrali stvarno jako dobro, disciplinirano, gdje praktički Hajduk nije imao niti jednu šansu. Normalno taj penal 40 nekoj minuti okrene utakmicu. Nakon Hajduka uslijedili su neodlučeni ishodi protiv Slaven Belupa i Cibalije, te očekivan poraz protiv Dinama, da bi Istra u osmom kolu napokon stigla do pobjede protiv Splita. Time je prekinut već spomenuti niz od 30 utakmica bez pobjede u prvenstvu, koji se protegao na gotovo 11 mjeseci. Stepčić, pa onda Collins na lijevoj strani. Nisko je to bilo i evo pogotka, evo vodstva. Tu je Gržan na kraju ubacio loptu u mrežu. Daleko će to biti ubačeno ovdje u 16 metara i da vidimo, bit će 11-erac na kraju, pokazuje ovdje sudac Marko Matoc. Stepčić sigurno mirno za
velikih sada 2-0. U sljedećem kolu Split ide kod Osijeka, a ovdje evo i potvrde pobjede, postiže pogodak u sudačkoj nadoknadi Solomon. Sunce kao da je napokon zasjalo na Drozini. Nakon Splita uslijedila je velika pobjeda od 4-1 protiv Intera, te prolazak prve prepreke u kupu Neretvanca. 79. minuta utakmice. Ispred 1-9-6-1. Inter 4-0. U 10. kolu Puležani su gostovali na Gradskom vrtu kod tada drugoplasiranog Osijeka. U toj utakmici sretno je izboren remi u posljednjim trenucima susreta, te je Istra zasjela na petu poziciju poretka, najvišu ove sezone. Sigurno treba im zadovoljan kad se uzme bod u Osijeku, koja je jedna izvanredna ekipa. Međutim, mislim da je odnos nekih na snaga na terenu je bio realan da završi neriješeno. Mislim da smo imali čak i bolje prilike, međutim Osijek je u nekim navratima stvarno opasno prijetio, ali nekako se vratilo taj trenutak sreće u 90. minuti. Poslije odličnog rujna uslijedio je loš listopad. U 5 idućih utakmica nije ostvarena pobjeda. U prvoj HNL upisani su porazi od Rijeke, Lokomotive i Slaven Belupa, dok je osvojen bod samo protiv Hajduka. Istri nastup u kupu okončan je u tom crnom periodu porazom od Splita u produžecima osmine finala. Pa desilo se ono što smo zadnje priželjkivali, a to je da igramo produžetka i da ispadnemo. Dakle, jednostavno, i još uz to da se ozlijede par igrača, znači jednostavno najcrnji scenarij za nas. Očigledno je da se nismo dovoljno oporavili od zadnje utakmice koju smo igrali u subotu. Negativna serija prekinuta je u Golijadi protiv Cibalije. Pobjeda od 3-2 podigla je samopouzdanje istrinim igračima pred gostovanje na Maksimiru kod Dinama. Dobra utakmica za gledatelje, ali za nas trenere stvarno izuzetno šokantna utakmica. Jako bitna utakmica, rekao bih, gdje smo se odvojili od dna tablice ponovo i gdje smo nakon nekoliko loših predstava pokazali karakter i vratili se na najbolji mogući način. Malo tko se nadao da će se Istra uspješno suprotstaviti Dinamo na Maksimiru. Utakmica je završena na kraju 1-1. Oba pogotka pala su iz kaznenih udaraca. No ostaje pitanje je li bilo prekršaja nad Šitumom kod prvog, te je li Schildenfeld trebao dobiti direktan crveni karton kod drugog zbog igranja rukom. Bod u Maksimiru protiv Dinama je jedna velika stvar za nas. Prije utakmice sam govorio u najavi da ako želimo uzeti bod ili bodove Dinamo, moramo odigrati na utakmicu perfektnu, bez greške, i mislim da smo tako danas utakmicu odigrali. Mislim da smo bili stvarno na taktičkom nivou, stvarno na visokom taktičkom nivou smo odigrali, tako da stvarno nemam zamjerke igračima. Istra je u narednom kolu upisala pobjedu protiv Splita na Drozini i to na način da je u prvom dijelu povela bez da je zapucala u okvir gola crvenih. Naime, Jurendić je bio darežljiv, te je loptu pospremio u svoju mrežu. Pred posljednja tri kola uslijedio je šok u Puli. Trener Goran Tomić dao je ostavku. Razlog, novi trenerski angažman u Kini. Kako se kasnije ispostavilo, stratega zeleno-žutih je na daleki istok pozvao Sven Goran Eriksson, bivši engleski izbornik te sadašnji trener kineskog drugoligaša Shenzhena. Na klupu Istre sjeo je Tomićev pomoćnik Darko Rajić Sudar. U prvoj utakmici u Zaprešiću Istra je s privremenim trenerom stigla do bitnog boda u susretu na kojem smo mogli vidjeti dva ponajbolja pogotka ove sezone u prvoj HNL. Šarić, evo prilike za udarac i Učić, ovo kakav pogodak na kraju Jakova Puljića. Uz Mesvina, ali za kratko, evo novog udarca i evo sjajnog, prekrasnog pogotka Lucija za izjednačenje u 84. minuti. U zadnja dva kola Istra je imala težak ždrijeb, Osijek i Rijeku. Osjećani su predvođeni Jupijem i Barišićem uspjeli preokrenuti Istrino vodstvo i slaviti s 3-1 na Drozini. Riječanima je jedan pogodak Andrijaševića bio dovoljan za 3 boda u posljednjem kolu, iako je Istra mogla do izjednačenja da Prskalo nije sjajno obranio udarac Solomonu pred kraj utakmice. Mi smo imali neki problema prije utakmice, izostanak nekih igrača, i jednostavno ja, moji dečki mogu čestitati u ovom trenutku. Mi smo, mislim, napravili maksimum što smo mogli, bili dosta neki suparnik u nekim fazama igre sa Rijekom. Držali smo, imali smo plan neki da imamo, da držimo što dalje
u utakmici da ostanu neki aktivan rezultat, da zadnjih 15-20 minuta pokušamo nešto napraviti, a to nam se došlo, ja sam znao da će jedna šansa, ali nažalost nismo je realizirali, ali u svakom slučaju zaslužena pobjeda Rijeke. U zimskoj pauzi klub u Istre preuzeo je Mario Tot, trener koji se nakon nešto više od 4 godine vratio u hrvatski nogomet. Početnog optimizma nije nedostajalo. Istra je pripreme odradila u SAD-u, domovini aktualnih vlasnika, a po povratku u Hrvatsku igrači i stožer su djelovali kompaktno, skladno i spremno da što prije osiguraju ostanak i napadnu čak i peto mjesto u poretku. Ciljevi su da se poboljšamo, da budemo bolji, da bolje igramo, da privučemo publiku na stadion sa svojim igrama. Naravno, osma pozicija nije nešto što mene zadovoljava, to sam rekao i ljudima koji vode kluba i igračima. Želja će biti da se popnemo na tablici za nekoliko mjesta. Mislim da smo mogli nešto bolje rezultate ostvariti, da je bilo tu utakmica koje su bile knap, koje su mogle na našu stranu ići, ali nema veze, nadam se da će to u drugom dijelu se ispraviti. U prvom dijelu sezone bilo je dosta toga, tako da, ali mislim da zadnje utakmice smo pokazali da smo dobra momčad i ne gledamo sada, imamo 11 bodova, ali svi kao kažu van sezona ispadanja, kao dobro spasili ste, ali ne gledam, bar ja tako ne gledam na taj način, jer mislim da ima jako puno kola do kraja i da se može stići i napraviti dobar rezultat i hvatati gore 5-6 mjesto. Proljetni dio otvoren je pobjedom nad Lokomotivom. Jedan kazneni udarac bio je dovoljan kako bi Istra preko Gorana Roce osigurala 3 boda. Nakon toga slijedilo je teško gostovanje u Splitu. Hajduk je kao i u prvom dijelu sezone ispratio Istru s 4 pogotka u mreži, no poraz unatoč vidjela se u igri Istre želja za nadigravanjem s jačim protivnikom, nešto što je generacijama nedostajalo. U naredna 2 kola osvojena su 4 boda, remi kod kuće sa Slaven Belupom i pobjeda protiv Cibalije u gostima značile su da Istra više ne mora toliko gledati iza leđa, već može krenuti u napad na sredinu poretka. Solomon ulazi u 16 terac. Solomon i evo jedan ulaz za Istru. Evo jedan ulaz za Istru. Udaraci, to je 2-0. To je 2-0. Antonio Pavić postiže pogodak. Ja sam rekao svojim dečkima, volio bi na početku kad sam došao, volio bi da u nekom dijelu kreiramo, sukreiramo ko će biti prvak Hrvatske. Evo sad smo u situaciji da igramo doma sa Dinamom, bit će to teška utakmica, ali mi nemamo što izgubiti i bit će jedna zanimljiva utakmica. Nakon očekivanog poraza od Dinama, Istra je tek po drugi put u sezoni povezala 2 pobjede. Kao i u prvom slučaju, one su stigle protiv Splita i Intera. Poraz od Osijeka u 28. kolu nije ozbiljnije uznemirio Istrijane, koji su barem na trenutak izbacili iz kolosijeka budućeg prvaka Rijeku s remijem na Drozini od 1-1. Lijep poklon za 25. godišnjicu Istrinih navijača Demona. Lucio je sada na desnoj strani i da li je pogodio u ruku? Jeste, 11 terac odmah pokazuje Jović u 58. minuti. Šime Gržan s jedne, Andrej Prskalo s druge, stao je Gržan i pogodio, 1-1 u 58. minuti sa bijele točke zabio je Gržan. Danas je ovaj veliki bod za nas, vrlo, vrlo bitan bod. Ima puno još utakmica do kraja, ali ćemo se do kraja boriti. Da li ćemo u tom periodu odlaziti s 5. na 6. i 7. pa se vraćati, uglavnom do zadnje kola će biti vrlo neizvjesno. U tim trenucima Istra je već 3. kolo u nizu bila na 5. poziciji. Doduše predaleko od Osijeka i borbe za Europu, ali izgledalo je kako se istarski prvoligaš napokon polako diže iz sivila donjeg dijela poretka u kojem uglavnom tabori u Max TV prvoj ligi. Upravo u tim trenucima počeli su se nazirati problemi na svim mogućim relacijama unutar kluba. Teško iz perspektive vanjskog promatrača ocijeniti tko je zakuhao kašu koja je nažalost obilježila istarsko proljeće umjesto odličnog učinka koji su Puležani dotad imali. Nesretan i nespretan poraz od Lokomotive bio je samo uvertira u crnu seriju. Do početka trzavica u klubu Mario Tot imao je solidan bodovni učinak, iako je bilo problema s realizacijom. Nakon otvorenog izbijanja krize upisana su 4 uzastopna poraza. No i ti porazi su došli protiv Hajduka i Dinama, protiv Slavena u Koprivnici gdje je Istra samo jednom u svojoj povijesti pobijedila i protiv motivirane i probuđene Cibalije u borbi za ostanak sa Splitom. Poznato je kako je uprava htjela u trenucima kad je Istra osigurala mirnu završnicu veću minutažu za mlade igrače i igrače na koje bi se trebalo računati u budućnosti.
Upravo protiv Hajduka su se u prvih 11 našli Urošević po prvi put u karijeri i po drugi put Burić. Rezultat poraz od 2-0. Bilo bi bezobrazno prstom upirati u mlade igrače koji su svoju priliku iskoristili kako znaju i umiju. Veći je problem što je njihovo guranje u početni sastav počelo izazivati raskol u slačionici na relaciji igrači-trener. Protiv Slaven Belupa Istra je pala bez ispaljenog metka. Klupa je bila tanka, ali značajno je da su na njoj ostali Prelčec i Roce. Jedini koji su na njoj imali uz rezervnog vratara Ivešu više od 19 godina. Cibale je u narednom kolu uspjela preokrenuti početno vodstvo Istre i osvojiti tri jako bitna boda u borbi za ostanak. A onda je protiv Dinama na Maksimiru uslijedila ova scena. Sada jedan trenutak koji nije uobičajen. Igrači Istre sastali su se ovdje ispred klupe i okrenuli leđa Mariju Totu. Poraz od 2-1 i vrlo dobra igra Istrijana pali su u drugi plan. Igrači su jasno dali do znanja što misle o treneru i pokazali na koji je način srušena hijerarhija unutar kluba. Mario, nažalost, prvo pitanje nije ugodno. Prvi puta sam vidio na hrvatskim terenima ovakav jedan čin nepovjerenja treneru. Treneru koji je u proljetnom dijelu sezone sa Istrom ostvario odlične rezultate. Momčad je od veljače do travnja osvojila 14 bodova. Zašto se sve ovo dogodilo? Pa vjerujte, u ovom momentu teško je reći šta se događa, međutim činjenica je da imamo izvjesnih problema u komunikaciji. Međutim, kao što ste vidjeli, svi smo mi profesionalci, ja sa svoje strane i oni danas sa svoje, gdje su dobro odradili svoj posao, a ove probleme koje imamo, nadamo se da ćemo ih riješiti do kraja sezone. S obzirom da je sezona vrlo brzo kraj, ja mislim da će biti riješena. Radili ste pošteni posao, jeste li povrijeđeni ovakvim činom? Pa jesam, malo sam povrijeđen, međutim to je sastavni dio posla. Činjenica je da je to jedan presedan koji se nije dugo desio na našim terenima, međutim što je tu je, takav je život. Unatoč najavama uprave i očekivanjima trenera da će se taj problem riješiti nakon posljednja dva kola, Mario Totti je ubrzo napustio Pulu i Istru. Uprava se odlučila na zanimljiv presedan i otkazom treneru riješila probleme s disciplinom unutar momčadi. Tako je na ružan način završila priča Istre i Marija Tota, a novi deja vu pogodio je prosječnog navijača Istre. Kao i pola godine ranije u završnici prvenstva na klupu sjeda Darko Rajić Sudar, dotadašnji pomoćnik Marija Tota. Protiv Splita u predzadnjem kolu Istra je upisala 3 boda, prvim i za sad jedinim pogotkom Puclina, ali uvijek vjerni demoni pokazali su što misle o smjeru u kojem klub ide, napustivši utakmicu sredinom drugog poluvremena. A kako je stanje u Puli? Dovoljno sugerira činjenica da su u ovom trenutku, to mi sad ne vidimo, sjevernu tribinu, ovu koju vi vidite na ekranima lijevo, napustili inače vjerni navijači Istre, demoni. To je sve, mislim, slijed ovih naših događanja koje se dešavalo zadnje vrijeme. Gledajte, ja poštujem svakog, razumijem svako ima pravo na svoje mišljenje i razmišljanje i to je to, normalno. U posljednjem kolu Istra je uvjerljivo s 3-0 slavila protiv Intera u Zaprešiću i tako po treći put ove sezone povezala dvije pobjede i to treći put protiv istih suparnika. Upravo ta pobjeda donijela je Istri skok na 6. mjesto i površnom promatraču dala privid da je bila riječ o još samo jednoj solidnoj sezoni istarskog prvoligaša. Nakon posljednje kola obznanjeno je kako će Darko Rajić Sudar nastaviti voditi klub kao trener prve momčadi. Nakon što je u više navrata imao ulogu vatrogasca, ovaj vjerni igrača, potom i djelatnik kluba, napokon je dobio pravu priliku. No mnogo pitanja ostaje otvoreno, prije svega s kakvim kadrom će Istra krenuti u novu sezonu. Vrh kluba već počinje planirati novi pohod na Europu, no za borbu s 4 trenutačno financijski i organizacijski mnogo moćnija kluba treba će nešto i uložiti i prije svega posložiti. Prosječni navijač Istre naravno htio bi Europu, ali prije svega miran san i mirnu sezonu u kojoj će se pričati samo i jedino o nogometu.